Dobro došli. Dobro došli, ovo je Ključ 13. Moje ime je Renata. Moje ime je Nela. U današnjoj emisiji ne pečemo kolače, iako je predbožično raspoloženje. Danas pečemo pleksiglas. Današnji projekat je od pleksiglasa koji je, dolazi u različitim debljinama i različitim bojama. 2, 4, 6, 8 mm. Za današnji projekat u biti nam je bilo potrebno sve što imate i kod kuće. A trebamo reći samo da možete ga nabaviti u svim boljim građevinskim centrima. Da, također imamo i pozdrave Gigi jer nam je omogućio ovaj pleksi. Komad. Baš bijeli kako smo htjeli. Kakve smo ih htjeli. A za ovo što smo mi radile je bila potrebna jedna modla za kolače, jedna mala šerpica. Rukavica, obična, zaštitne. Zaštitne i krpa. Naime, mi smo zagrijale rernu na 180 stupnjeva. A prije nego što smo stavile pleksi, morale smo odlijepiti zaštitnu foliju koja dolazi tako da se prilikom transporta ne ošteti. Prvu zdjelu koju smo zdjelu, nazovimo to zdjelu, je pravokutnog oblika koji smo stavljale zagrijani pleksi. Na 180 stupnjeva oko 4-5 minuta. 4-5 minuta, nemojte duže zato što dolazi do oštećenja. Kada smo zagrijale ga na određenu temperaturu, stavile smo unutra, pritisnule dobro daščicom. Ne rukama. Ne, nikako rukama, vruća. Vrelo je. Nekakav uteg. Uteg i malo sačekati da se stvrdne. I možete onda povući ga i dobijemo ovakav oblik. Oblik zdjelice. A smo mi radili i različite. Da, htjeli smo pokazati u biti da se može različito savijati, možete stavljati u neku okruglu posudu, dobro ovo nije ta posuda koju smo koristili, ili ručno, savijati. Sad ovisi, naopako. Da, ovu smo naopako. Ovako. I onda savili. Sad ovisi kako, naravno, šta vi želite dobiti i za čega. U biti su to samo ukrasne zdjele. Ne može se to koristiti u rerni ili da kuhate u tome, to je više za dekoraciju. To ono što smo mi i htjela zapravo. Da. I zato nam je trebalo bijelo ili sve crveno-bijelo. Božično. Božično, a nisu kolači. I sad za kraj par savjeta. Naime, budući da radite i upozorenje, budući da radite sa visokim temperaturama, molimo vas, koristite zaštitne rukavice, bilo da su ovakve. Radne ili kućanske. Kućanske, samo da ne bi došlo do opekotina. I jedna stvar, mi smo pokušale zbrzati da povećamo temperaturu i da bi nam se pleksi što prije otopio. Nemojte to raditi. Nije rađe, uspjela. Bolje rađe, produžite minutu po minutu duže nego povećava nego temperaturu. Povećava temperaturu. Dobijaju se mjehurići i koji vam... Nisu tako loši, ali ne želite to. Želite ravne i glatke površine. A ovo je da smo stavili posudu, na posudu i oblikovali, ali je bitno na tvrdo staviti da bi dobili ravno dno, da nema klackanja. I to je to. Nadam se da smo vam dali neku ideju za nešto da napravite svoje. Brzo i lako. Brzo i lako, a opet lijepo. Fora. Ako trebate nekakav savjet, obratite se. Slobodno se obratite, pišite, komentirajte. Pogledajte još koji put.
Sve u svemu, ovo je vrlo jednostavno i brzo. Toliko od nas. Do sljedećeg puta. Hvala i doviđenja. Hvala i doviđenja.